Draga djeco, bljeskali vam srce od radosti? Znate li zašto? Zato jer se približava poseban dan, rođendan našeg dragog Isusa. Da bismo mu učinili sretan rođendan, važno je da se ponašamo lijepo i dobrodušno, baš kao što bi i Isus volio. Jedna od divnih stvari koje možemo učiniti je otići na misus obitelji. To je posebno vrijeme kada zajedno slavimo rođendan Isusa i osjećamo toplinu Božića u našim srcima. Također sjećemo se pomagati siromašnima. Možemo skupiti igračke ili odjeću koju više ne koristimo i pokloniti ih onima kojima je potrebno. To će razveseliti nečije srce i učiniti nas sretnima. Lijepo je pomiriti se s prijateljima i obitelji ako smo možda bili malo nestašni. Isus voli kad smo spremni oprostiti i nastojati biti bolji. Ne zaboravimo ni pospremanje svoje sobe. Ako svatko od nas pospremi svoj kutak, cijela kuća bit će veselija i ljepša. Važno je znati da darovi nisu uvijek najskuplji pokloni. Najveći darovi su ljubaznost, pažnja i ljubav koju dijelimo s drugima. Neka naša srca budu ispunjena tim divnim osjećajima. Također, umjesto gledanja filmova, možemo zajedno čitati priče o Isusu i Božiću. To će nas naučiti o ljubavi i radosti koju nam donosi ovaj blagdan. Draga djeco, neka naša dobra djela budu poput malih svjetala koja osvjetljuju svijet oko nas. Sretan Božić i neka ljubav Isusa bude s vama.